I evo nas lagano dolje, gdje smo proveli drugu polovicu ovog predivnog dana. Definitivno se vraćamo opet na kupanje, jer ovaj mir danas je nešto predivno. Vjerujem da nigdje baš na moru nije ovih dana ovako lijepo i mirno kako je nama bilo tu. Kamo idemo? A, ne znamo. Al kamo? U koji dio Hrvatske? Aha, idemo u Gorski Kotar. A zašto? A, zato što je tamo lijepo i volimo šumu i prirodu. A zašto ne idemo na Mrežnicu? Zato što je puno ljudi. Kada? Koji danas dan? Nedelja. I nedeljom je krcato sve. Tako je, i zato idemo na kupanje i na izlet u Gorski Kotar. Dobro, krenimo. Naravno, kad imaš malu djecu, onda već, koliko, 28 km nakon početka puta su one gladne, pa moramo stati jest. Gdje smo stale, zvjerine? U Severinu na kupi. Dobro, i sad idemo pogledati stari grad Severin, a? Može. A kaj još imamo tu? Upoznajte velike zvijeri, evo jedne. Sa bananom. Sa bananom. Ono što je ovdje predivno je vegetacija. Tu je jedan perivoj zasađen u 19. stoljeću sa jako puno različitog bilja drveća. Sad ćete to vidjeti. Evo nas u perivoju. Znači, temperatura je top. 24.7. na moru je milijardu stupnjeva, a ovdje u Gorskom Kotaru je predivno. Zato smo izabrali danas doći tu. Predivni vidikovac, Kupa, samo malo, ne znam koliko se vidi. Evo, tamo u daljini se vidi cijeli tok, desno Slovenija, lijevo Hrvatska. I još malo starog grada. Su brodu na Kupi, na samoj granici sa Slovenijom. Evo, tamo je Slovenija. A zašto smo tu? Zbog ovoga. Dakle, stari frankopanski kaštel u kom je jedan predivan muzej kog ćemo sada posjetiti. Evo na granice. Idemo unutra. Thank you.
Evo nas i dalje u brodu na Kupi. Ovo iza mene je Kupica, mala riječica sa hrvatske strane, koja ide dolje u Kupu, koja je iza mene. Evo, nećemo se kupati jer je jako mala voda, niska je vodostaj, ali tu ćemo pojest i onda idemo dalje naći mjesto za kupanje. Pa idemo sada vidjeti kaj ćemo jesti. Znači, jest ćemo nagice od piletine doma napravljene, male hrenočice u lisnatom, domaći paradajz i luk iz domaćeg vrta, sok nije domaći, piva isto nije domaća, ajmo sam zavidjeti kaj smo što ponesli. Evo, malo jabučice, malo grožđa, malo pive. Malo nektarine. Male nektarine. Jedan. To je to, idemo jest. Da. Mm? Da. Mm. Okay. E, a ima i kobasa, njih nismo vidjeli prvi put. Ima povrća domaćeg. Kupa. Evo, pozdrav svim gledateljima iz Slovenije. Gledamo vašu žicu, nadamo se da uskoro ide sva dolje, vidim da ste ju počeli skidati, to je dobro. Jako, jako lijepi kraj. Nigdje nikog nema gužvi. Jedino što je problem što je jako plitka Kupa. Ali dobro. Evo, vjerujem da ste ovo jezero vidjeli svi gore sa ceste. Iza mene je Lokvarsko jezero. Gore onaj vidikovac, stara cesta, rijeka Zagreb je predivan. I svi ste sigurno barem jednom stali i pogledali gore, poslikali se tu sa jezerom. Evo, mi smo se sada spustili do jezera, koji izgleda jako, jako lijepo, iako je jako nizak vodostaj. Ali evo, idemo vidjeti temperaturu vodice i vjerojatno se idemo malo izbučkati. Evo, najstarije dijete mi je na supu. Ove druge nešto jedu, poziraju, mama pliva, a Mija dere na supu. Mija! Malo nam smeta sunce, ali je top. Uglavnom, evo ga. Lokvarsko jezero. Predobro. Evo imamo koncert, duhovno uzdizanje. Evo, samo na kraju ovog lijepog dana, kratko objašnjenje zašto ovaj video danas. Evo, nikako poseban razlog. Razlog je taj što moja obitelj ja već godinama imamo običaj obilaziti Lijepu našu. Puna je predivnih, predivnih lokacija i svaki vikend smo negdje. Trudimo se što više biti u prirodi i evo, odlučio sam to malo početi dokumentirati za YouTube kanal. Do sad smo to glavno dokumentirali fotkama. Ali evo, jedan kanal na kom govorimo o superhuman životu. Superhuman život je definitivno boravak u prirodi, boravak na svježem zraku, tjelesna aktivnost i eto,
odlučio sam to podijeliti s vama. Gdje god da odemo, snimit ćemo neki ovakav video. Možda dobijete inspiraciju da i sami posjetite neka od ovih predivnih mjesta. To je to. Hvala na gledanju. Ako vam se svidjelo, napišite, stavite neki like, neki komentar. I ništa, nadam se da ćete vi obići neka od ovih mjesta skupa s nama ili sami pa nam to javite. Hvala, pozdrav, bok!